spavane noći, neću reći debakl, ali još jedan neuspjeh reprezentacije. Što sada? Pa ne znam, mislim, nema neki konkretan odgovor. Mislim da se igrači borili, mislim da uopće finska ekipa nije za bac, mislim da nas igraju košarku. Tako se odvilo. Ne znam što da vam kažem, mislim da smo pokušali bolje, pokušali smo raditi to što najbolje, mislim da smo pokazali bolju želju. U nekim stvarima smo ostali kratki, možda smo mogli bolje reagirati, ali eto, to je sport. Bilo je dobrih momenata na ovom Eurobasketu, zašto nije bila konstanta, zašto se ti momenti nisu mogli odigrati i na 30 minuta, a ne samo na 7-8 minuta, po tom mišljenju? Pa teško je reći ovoga. Ekipa se skupila isto ovako, ajmo reći, u nekakvom boljem sastavu, nakon ne znam koliko, 4 godine, tako, ovoga, na primjer, Finci igraju već postavno svi skupa, ovoga, ta ekipa ima jedna samo se ubaci markane, tako da je puno lakše nekako sve to odigrati. Generalno za nas teško, jer mi smo pokazali ono što ste rekli na momente, dobro, sad to treba se napraviti analiza, kako je, zašto ovako u ovom trenutku, teško mi je nešto konkretno reći. Ovo je oproštaj, vjerovatno i Ivana Bogdanovića koja vodi reprezentaciju zadnjih godina Krunoslava Simona, nekako se namjećuje da vi preuzmite se na to uloga nekako poći, da se spremite. Pa teško je sad reći, teško je, mislim, to su mi dragi su igrači, već 10 godina igrani i s njima se mnogo broja i dobrih trenutaka i loših. Sad o tome nešto teško je, stvarno nema neke velike riječi, uvijek me to teško sve pogodi, tako da i vjerojatno odlazak njihove dvojice, ali opet treba pričekat šta je kako, kakav je plan za budućnost ovoga i onda vidi što da je. Jel izbor je govorio šta o svojoj budućnosti? Pa nije ništa, mislim da to je na izborniku i na predsjedniku saveza da govori o tome moje, da igram tu i kako god bilo, drago mi da sam bio ovih dio hrvatske reprezentacije, tako da bez obzira ko je izbornik, bez obzira ko je na bilo kojoj funkciji, bez obzira ko igra ovoga, tako da mi je uvijek drago biti tu i drago mi je ko god radi da je dio reprezentacije. Sa